Dobar dan i dobrodošli u središnje vijesti Z1 televizije. Premijer Andrej Plenković u Saboru je podnio godišnje izvješće o radu vlade, poznatog i kao stanje nacije. Svi oporbeni klubovi, osim socijaldemokrata, odlučili su ga bojkotirati. Premijer se osim na proteklu godinu osvrnuo i na 6 godina mandata svojih dviju vlada, ističući kako je u Hrvatska u svim krizama pokazala otpornost. Teško je u nekoliko minuta nabrojati sve ono s čime se premijer s govornice pohvalio. Evo kratkog pregleda. Sat vremena trudio se premijer Plenković pokazati uspješnost njegove vlade, nabrajajući izazove koji su, kako kaže, jedini kontinuitet u kojima njegova vlada radi u kontinuiranom kriznom upravljanju. Kada se osvrnemo na proteklih 6 godina, siguran sam da ni najveći pesimisti nisu mogli zamisliti s kakvim se izazovima morala suočavati Hrvatska i naši građani. Ovogodišnje izvješće podnosim u kontekstu promjena u svijetu nakon 24. veljače ove godine, kada je počeo ruski vojni pohod na Ukrajinu. Ovo je, kaže premijer, godina isporuke u kojoj je otvoren Pelješki most, uvodi se euro, ulazi se u Schengen, imamo rekordnu turističku sezonu i povijesnu razinu kreditnog rejtinga. Očekuje se rast BDP-a na razini 5,7%. Podignute su prosječne mirovine, nabrajao je premijer. Pohvalio se i rastom stope zaposlenosti te padom stope nezaposlenosti, a podsjetio je i na 2 usvojena antiinflacijska paketa vrijednih više od 26 milijardi kuna. Time smo svima osigurali mirniju zimu, građanima, općinama, gradovima, županijama, školama, vrtićima, bolnicama, udrugama, civilnim i vjerskim ustanovama, te naravno gospodarstvenicima. Između brojnih hvalospjeva, Plenković je tako najavio i povećanje prosječne neto plaće na 8200 kuna, odnosno 1088 eura, a od idućeg tjedna povećanje minimalne plaće na oko 4220 kuna, kao i reguliranje rada trgovina nedjeljom. Radi pravedne raspodjele tereta krize, vlada će uskoro u Saboru predložiti i zakon o posebnom porezu na dobit. Jedna od rijetko dobrih vijesti jest i ta da će država uz već postojeće besplatne udžbenike financirati i jedan obrok dnevno svim osnovnoškolcima od 1. do 8. razreda. Državu će to stajati 550 milijuna kuna, a tom mjerom će se osigurati obrok za 311 tisuća djece, od kojih je njih gotovo 80 tisuća u siromaštvu. 10 kuna, svi oni koji to već rade mogu dodati na to, ali ne želimo da više bude i jedno dijete u osnovnoj školi koje ne zbog sebe, nego zbog okolnosti svoje obitelji možda nema sredstava da financira obrok. I još ćemo to napraviti na način da se u najvećoj mogućoj mjeri jede hrvatska hrana. Kako neće nedostajati kruha, neće nedostajati ni igara. I dok građani nakon potresa nemaju krov nad glavom, premijer najavljuje izgradnju više stadiona. To uključuje i Maksimir i Poljud, u dogovoru s gradovima i klubovima. Imamo jako puno izazova, jako puno kriza. Imamo puno pokušaja da se destabilizira i politički kontekst u Hrvatskoj, ali i da se odvuče fokus na one teme kojima se treba baviti pravosuđe, sa onih tema kojima se treba baviti vlada, Hrvatski sabor. Mi se moramo baviti gospodarstvom, socijalnim standardom, snažnim institucijama, neovisnim pravosuđem. I moramo Hrvatsku čvrsto ukorijeniti u srž članica Europske unije. Oporba vladi daje jedva prolaznu ocjenu i to zbog, kako kažu, nevjerojatne izdržljivosti na vlasti. I to samo oni koji su i ostali u sabornici poslušati izvješće. Ostali su odlučili bojkotirati premijerovo godišnje izvješće, te su napustili sabornicu dok ga je podnosio. Rekli bismo, ništa novo na Markovom trgu. A nakon Plenkovića, Milanović. Predsjednik Zoran Milanović nakon svečane inauguracije rektora sveučilišta u Zagrebu Stjepana Lakušića u izjavi za medije poručuje, između ostalog, da će biti protiv ideje da se u Hrvatskoj obučavaju ukrajinski vojnici. Također je komentirao i događaj u Saboru. Predsjednik kaže kako mu se ne sviđa ideja o obučavanju ukrajinskih vojnika u Hrvatskoj.
zato što ne podržavam upetljavanje Hrvatske u ovaj rat više nego što treba. Korektni smo, solidarni smo i to je to, dalje od toga ne. Kao vrhovni zapovjednik to neću odobriti, odnosno neću to, ali nisam čuo za prijedlog. Ali unaprijed kažem, to mi se ne sviđa, to je dovođenje rata u Hrvatsku. Ja im unaprijed kažem, ne idimo u to, dobro. A za sve ono što mislimo donirati, to radimo. Na to nemam utjecaja. To su materijalna sredstva, to određuje vlada. Hrvatska obrana je na prvom mjestu i onda dugo, dugo ništa. Onda NATO i onda sve treće. U nastavku izjave kroz smijeh se osvrnuo i na današnji incident u Saboru kojem je zamalo došlo do fizičkog sukoba između zastupnika Hrvoja Zekanovića i Mira Bulja. Ne se tuči u Saboru, ne. Izaći vani, lijepo se potuči. Okay. Nek se konačno više potuku, dakle, taj fora o tome da se skoro... Neće se oni nikad potući, posebno ne herojski Zekanović. A Bulj, je, on ima srca, ali neće ni on. Jer ima i mozga. Stjepan Lakušić preuzeo je dužnost rektora Zagrebačkog sveučilišta na svečanoj inauguraciji održanoj u Hrvatskom narodnom kazalištu. Što je rekao novo izabrani rektor, a što odlazeći Damir Boras, pogledajte u idućim minutama. Svečana inauguracija Stjepana Lakušića kao 84. rektora Zagrebačkog sveučilišta započela je povrhom rektora, prorektora, dekana te članova senata od zgrade sveučilišta pa do Hrvatskog narodnog kazališta. U prepunom kazalištu održano je nekoliko govora te glazbenih predaha. Najsvečaniji dio bila je predaja insignija sveučilišta koju je dosadašnji rektor Damir Boras uručio novome. Damir Boras je na čelu najstarijih sveučilišta u Hrvatskoj proveo 8 godina, odnosno 2 mandata. Rekao bih da je moj mandat prije 8 godina započeo u nešto povoljnijim okolnostima u hrvatskom društvu i u Europi, a tako je uglavnom i bilo sve do početka pandemije COVID-19 virusa i potresa. S obzirom na aktualni gospodarski i društveni trenutak, želim vam što bolju potporu i razumijevanje Vlade Republike Hrvatske, potporu hrvatske javnosti, a posebno potporu svih drugih stoljetnih institucija hrvatskog naroda te što bolju suradnju s medijima. Novo izabrani rektor na tu je funkciju došao s mjesta dekana Građevinskog fakulteta, a obnova sveučilišta nakon potresa jedan je od njegovih ciljeva. Ono što sam napomenuo, to je studentska poliklinika vezana za brigu studenata i naravno briga oko znanstvene infrastrukture, a to je kampus Boronga. Kampus Boronga je naprosto nešto što nakon obnove mora biti prioritet razvoja, jer vi ako hoćete biti snažni i veliki, ako hoćete to suradnju s gospodarstvom, ne možete imati na laboratorijima koji su izgrađeni prije 50 i više godina. To mora biti upravo istraživački centar gdje gospodarstvo hoće ulagati. Inauguracije prisustvovao i predsjednik Milanović, koji se prisjetio svog prvog ispita iz rimskog prava, kojeg je polagao kod profesora Mile Borasa, oca dosadašnjeg rektora. Ja sam započeo ispit sa glupim riječima, nešto kao, bit ću kratak, nešto mi je rekao, kolega, to je Henry VIII govorio svim svojim ženama, ne trebate biti kratak, budite točan i pametan. Prva interakcija s nekim profesorom pravnog faksa. Svečani program završio je izvođenjem akademske himne Gaudeamus Igitur. Jednako brzo kao i mi danas vlakom su putovali naše bake i djedovi. Hrvatski vlakovi u prosjeku su malo brži od parne lokomotive, a o njihovoj brzini i kašnjenju ispričani su brojni vicevi. Ipak,
Izgleda kako nije vic da Zagreb ulazi u 21. stoljeće i eru modernih vlakova. Naime, početkom 2024. godine Zagreb bi trebao dobiti obnovljenu željezničku prugu na dionici Zapadni kolodvor, Glavni kolodvor, kojim će se prometovati do nevjerovatnih 120 km na sat. Ugovor je potpisan na Prisavlju u Ministarstvu prometa. Ova dionica je jako bitna za Hrvatske željeznice jer njome dnevno prometuje oko 210 vlakova, od čega su 70-ak prigradski, a ostalo međunarodni. Tim poslom će se zaokružiti obnova pruge od Savskog Marofa do Zagreba, zaključio je predsjednik uprave HŽ Infrastrukture. Dobit ćemo naravno privlačniju, sigurniju prugu. Nadamo se da će to i utjecati na to da željeznica bude ponovo privlačna svim građanima za prijevoz. Vrijednost radova je 200 milijuna kuna, a sredstva će biti osigurana iz EU fondova i Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Rok za izvođenje radova je 18 mjeseci od uvođenja u radove. Mislim da 18 mjeseci je rok koji je dostižan, budući da su projekti koji su sada rađeni, a to je Savski Marof Zagreb, koji je također radila tvrtka Svitelski, koji se nastavlja na ovaj projekt praktički do granice sa Slovenijom. Mi ćemo imati obnovljenu prugu, brzinom će se voziti, odnosno prometovati 120 km na sat i naravno do kraja godine ćemo otvoriti i tu dionicu i dionicu Zapeš-Zagvozd. To su dva projekta ukupne vrijednosti oko 130 milijuna kuna. Potpisivanju ugovora prisustvovao je i zagrebački gradonačelnik Tomašević, koji je rekao da vjeruje da je ovo prvi u nizu ovakvih projekata, te istaknuo kako je ostvarena dobra suradnja između grada i Ministarstva mora, prometa i infrastrukture. Razgovarali smo i o nečemu što je godinama zapravo tema na stolu, a to je spajanje zračne luke adekvatnije sa centrom grada Zagreba. I evo, tu isto tako se krećemo i došli smo do nekih, rekao bih, zajedničkih razumijevanja te teme, tako da i tu na neki način imamo adekvatnu prometnu poveznicu sa Zračnom lukom Zagreb. Veliki infrastrukturni projekti u narednim godinama bit će koncentrirani na željeznicu, najavio je ministar Butković, napomenuvši kako se s Pelješkim mostom izgradio veliki dio cestovne infrastrukture. Mi smo nedavno potpisali ugovor za projekt vrijedan 2 milijarde kuna Hrvatski Leskovac-Karlovac, gdje je izvođač uveden u posao. I naravno ovo danas, ali slijedi nam i vrlo brzo raspisivanje natječaja za također jedan veliki projekt na 10. koridoru Dugo Selo-Novska. Tako da i u ovoj i sljedećoj godini bit će puno potpisivanja, puno radova. Naravno, i sada se već dosta radi u željeznici, nabavljamo nove vlakove. Ministar je još najavio da je do kraja godine mogući ugovor sa sredstvima iz EU za nabavu novih 20 tramvaja. Nastavnom zavodu za hitnu medicinu dodijeljena su 42 nova vozila. Dotrajali vozni park, odnosno manjak novih vozila, stari je problem koji već dulje vrijeme muči zagrebačku hitnu medicinu. Vozila u čiju se nabavku krenulo još za Milana Bandića, doduše uz prateću aferu oko javne nabave, predstavili su gradonačelnik Tomislav Tomašević i ravnatelj zagrebačke hitne pomoći Žarko Rašić. Hitna medicina napokon je dočekala prijeko potrebna nova vozila. Sa 42 nova vozila, Zagreb sada ima najmlađi vozni park u čitavoj Europi, što će dodatno poboljšati učinkovitost hitne medicinske službe. Kada se gleda stupnjevanje hitne medicinske pomoći, grad Zagreb je u samom vrhu Europe. Znači, prosječni vrijeme za dolazak hitne medicinske pomoći na prvi stupanj hitnosti je oko 7,5 minuta. Mnogi gradovi u Europi s kojima se mi uspoređujemo imaju to vrijeme od 13 do 15 minuta. Nova vozila su tu, međutim novih ljudi također kronično nedostaje, a rješenje se godinama bezuspješno traži. Imali smo puno sastanaka na tu temu, dakle o mreži hitne medicinske pomoći, tako da očekujemo u nekakvom doglednom vremenskom razdoblju rješenje tog problema, jer smo upravo ukazivali na to da osim građana grada Zagreba je velika fluktuacija iz
Zagrebačke županije, susjednih županija, studenti, đaci, turisti, dakle svi oni dolaze u grad Zagreb. A da se rješenje intenzivno traži, potvrdio je i sam gradonačelnik Tomašević. To je jedna od tema o kojoj smo razgovarali sa ministrom zdravstva i dalje razgovaramo o tome i vjerujem da ćemo rješenje naći. Postoji možda i neke druge opcije vezane za hitnu ambulantu, da se tu oslobodi dio ljudi i prebaci u same timove. Ali kažem, to je tema o kojoj smo razgovarali i zadnji put sa ministrom zdravstva, vjerujem da ćemo naći rješenje. 42 nova vozila samo su dio novog voznog parka jer se na određeni broj vozila još čeka. Još su zapravo u procesu nabave 24 vozila za sanitetski prijevoz. Tako da u tom smislu ovo je, ajmo reći da smo 2/3 voznog parka obnovili. Ostaje nam još 1/3 i onda će doista radnici, vozači i svi zaposlenici Nastavnog zavoda za hitnu medicinu imati adekvatno vozila da mogu u najkraćem mogućem roku odgovoriti na potrebe za hitnu pomoć, ali isto tako i intervencija sanitetskog prijevoza. Nova vozila donijeće, nadamo se, i bolje radne uvjete hitnoj medicinskoj službi, koja još uvijek opstaje kao jedina hitna služba u državi bez beneficiranog radnog staža. S obzirom na to da je problem otpada prešao s margina političkog i društvenog života na prvoklasnu temu na kojoj se dobivaju izbori, provjerili smo kako se sa zbrinjavanjem otpada bori 6. najveći grad u Hrvatskoj, Velika Gorica. Dugotrajna edukacija i priprema koja traje još od 2015. godine, mogućnost izbora i dobro ulaganje doveli su do toga da u Velikoj Gorici s otpadom problema nema. No, evo što im je bilo najteže napraviti. U početku, kad smo krenuli sa edukacijama, ali kad smo krenuli u 3. mjesecu biti ove godine sa kompletnim novim sustavom, usklađenim sa zakonom, bilo je dosta otpora od strane korisnika općenito po pitanju razvrstavanja. Ne od svih, ali znate, čim se uvodi nešto novo, to nije dobro. Bilo to dobro ili ne bilo dobro, uvijek se pruža određeni otpor. No ubrzo su oni shvatili u principu da će oni pravilnim razdvajanjem otpada stvoriti manje miješanog komunalnog otpada u svojoj kanti, da tu kantu neće predati jednom tjedno ili jednom u 2 tjedna. Mi smo sad došli nakon 6 mjeseci do toga da je nama prosjek predaja na području grada Velike Gorice prije bilo 4 predaje miješanog komunalnog mjesečno, a sad smo došli do 1,9 predaje mjesečno, što je, znači, utječemo direktno na smanjenje tog miješanog komunalnog otpada koji završi na našem odlagalištu neopasnog otpada u Mračanskoj Dubravi. I na taj način su se građani smanjili svoje račune. Evo po čemu se njihov sustav razlikuje od ostalih. Sam sustav se razlikuje po tome što mi nismo išli na te vrećice, jer vrećice je dosta teško tipizirati i povezati sa korisnicima. Sam zakon o gospodarenju otpadu je rekao da bi svaki korisnik u biti trebao znati i mi kao komunalno društvo bi trebali znati koliko je on otpada miješano komunalnog predao mjesečno. Uz te vrećice je jako to teško jer one nisu čipirane i nisu povezane s korisnicima. Svaka naša posuda je čipirana i povezana sa svakim od naših korisnika. Znači, ako mi figurativno sad govorimo, vezamo kantu sa područja grada Velike Gorice od Pere Perića, mi ćemo znati koliko puta je on mjesečno predao svoj miješani komunalni otpad i sukladno tome mu naplatiti taj varijabilni dio cijene na koji on može onda utjecati. Građani Velike Gorice nemaju problema ni s kompostom, iako još uvijek nemaju kompostanu. Većina naših sugrađana u ruralnom dijelu grada to je iskoristila. Imamo u ruralnom dijelu grada više od 95% sugrađana koji su iskoristili tu mogućnost. Nama je također to bio i cilj da se više kompostira u vlastitom kompostištu, odnosno kod kuće. Čisto iz razloga jer mi svoju kompostanu još uvijek nemamo. A Velikogoričani će na svom odlagalištu uskoro i dobro zarađivati. Na našem odlagalištu u Mračanskoj Dubravi imamo, pa možemo reći, i 2 dijela odlagališta. Jedan je onaj koji je saniran u potpunosti, na kojem se više ništa neće odlagati. Na njemu je posađeno i drveće, on više izgleda kao neki park nego samo odlagalište. I na njemu smo odlučili, biti već smo i ishodovali građevinsku dozvolu, napraviti u principu cijeloga ga pokriti sa solarnim panelima i naravno onda to pretvarati u električnu energiju za naše potrebe, ali kasnije i za prodaju.
Dakle, kako izgleda, sve se može kad se hoće, kad se planovi dobro promisle i još bolje provedu na zadovoljstvo građana i naravno gradskog proračuna. A u nastavku vijesti pogledajte i naše ostale priloge. Policijska uprava Zagrebačka izvijestila je o nesreći na radu s ozlijeđenom osobom koja se dogodila na području Zaprešića. Prilikom obavljanja radova na pruzi u Kolodvorskoj ulici 30-godišnjak se teško ozlijedio. Liječnička pomoć pružena mu je u kliničkoj bolnici Sveti Duh. Grad Sisak izdao je do danas nešto više od 6000 namjenskih kartica, odnosno čak 6,7 milijuna kuna izravne pomoći građanima Siska, čiji su domovi oštećeni razornim petrinjskim potresom. Ovaj jedinstveni projekt na potresom pogođenom području pokrenut je u siječnju 2021. kada je grad raspisao javni poziv za korištenje sredstava pomoći iz gradskog proračuna. Do sada je rok za korištenje dva puta produživan, do 31. svibnja i 31. kolovoza, ali za nepuna dva tjedna ističe konačni rok za korištenje namjenskih kartica. Iz grada pozivaju sve koji nisu, a žele ostvariti svoje pravo da se prijave putem online-a ili osobno u gradskoj vijećnici. Dan otvorenih vrata dobrovoljnog vatrogasnog društva Turopolje i ove godine privukao veliki broj građana, pogotovo onih najmlađih. Posjetitelji su imali prilike vidjeti vježbe djece od 6 do 12 godina, a koja će ovog vikenda nastupiti na službenom gradskom natjecanju vatrogasne zajednice grada Velike Gorice. Sve generacije imale su prilike upoznati se s radom DVD-a Turopolje i isprobati vatrogasnu opremu. Obilježen je Međunarodni dan borbe protiv siromaštva i socijalne isključenosti, kojim se podiže svijest javnosti te ukazuje na problem siromaštva i marginaliziranosti velikog broja ljudi. Tim povodom organiziran je i okrugli stol pod nazivom Socijalne usluge u borbi protiv siromaštva. Prema podacima iz 2021. godine, Hrvatska ima stopu rizika od siromaštva 19,2%, dok za Zagreb ona iznosi 11,6%. Pokazatelji pokazuju da su osobe starije životne dobi, posebice samci, najugroženiji. Isto tako su nezaposlene osobe, ali i jednoroditeljske obitelji i svakako osobe s invaliditetom. To su skupine koje su u povećanom riziku i kojima ovaj ured u suradnji sa svojim partnerima treba pružiti dodatnu podršku i pomoć i dodatne usluge. Razne usluge poput humanitarne pomoći više od 25 godina pruža udruga Djeca prva. Da je broj korisnika sve veći, pokazuje i činjenica da su prvi put morali uvesti liste čekanja. Na godišnjoj razini kroz sve naše programe je preko 1000 korisnika. Ono što primjećujemo da je velika potreba za ovim dijelom humanitarne pomoći i nažalost sve više osoba s iskustvom siromaštva i socijalne isključenosti. Također zbog i ovih događanja, pandemije, potresa, sada se primjećuje značajan porast ljudi koji dolaze i u usluge savjetovanja. Pomoć onima u potrebi pruža i Caritas Zagrebačke nadbiskupije, u kojem su također primijetili porast broja korisnika. Nažalost, iz dana u dan bilježimo porast broja korisnika u svim našim uslugama. Svakodnevno se ljudi javljaju za pomoć, bilo u hrani, bilo u financijskoj pomoći. Nažalost, evo zbog povećanja cijena energenata, ali isto tako, mislim da još uvijek ljudi se nisu oporavili od posljedica pandemije, ali i potresa. Moram reći da evo, još uvijek su tu i posljedice potresa. A kako bi mnogima olakšao tešku svakodnevicu, aktivan je resorni gradski ured. Novčanih pomoći koje pruža grad, važne su te socijalne usluge. Važno je da osobama starije životne dobi ili osobama s invaliditetom ima neko doći u kuću, ima pružiti uslugu, donijesti topli obrok. To su usluge na kojima ćemo raditi u periodu koje dolazi kako bi eto se kvaliteta njihovog života podigla. Međunarodni dan borbe protiv siromaštva i socijalne isključenosti obilježava se još od 1993. godine odlukom Glavne skupštine UN-a. I još vrijeme. U nastavku dana u Zagrebu će biti bez oblaka i uglavnom u slab vjetar.
Temperatura zraka oko 20 Celzijevih stupnjeva, no prema večeri i noći niža. Bioprognoza i dalje povoljna. Pogledajmo sada i prognozu za sutra. U Zagrebu u noći i ujutro magla i niski oblaci, potom barem djelomice sunčano. Na večer i u noći jače na oblačenje. Vjetar većinom slab, mjestimice umjeren sjeveroistočni. Najniža jutarnja temperatura između 7 i 11, najviša dnevna oko 22 Celzijeva stupnja. U cijeloj zemlji u noći i ujutro mjestimica magla i niski oblaci, koji se lokalno mogu i dulje zadržati. Potom u unutrašnjosti barem djelomice sunčano, dok će na moru biti i vedro. Prema večeri i osobito tijekom noći sa sjevera postupno jače na oblačenje. Lokalno uz mogućnost za malo kiše u Gorskom kotaru. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeverozapadni, na Jadranu i bura, pod Nove Lebita s jakim udarima. Najniža jutarnja temperatura na kopnu od 5 do 10, na moru od 12 do 17, najviša dnevna uglavnom između 20 i 25 Celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike na području cijele zemlje veći dio dana bit će povoljne. Nakon mjestimične jutarnje magle i oblaka koji se lokalno mogu i dulje zadržati, na što se posebno upozoravaju kronični srčani i plućni bolesnici, u unutrašnjosti djelomice sunčano, a na moru i vedro vrijeme doprinjet će dobrom općem raspoloženju. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat i 10 minuta. Ostanite i dalje uz program Z1 televizije. Želim vam ugodnu večer. Doviđenja.